Poštovani gledatelji, pratite prvi ovotjedni dnevni pregled Kriptoversa. Bitcoin je u ponedjeljak rano ujutro skliznuo ispod $59.000 na najnižu razinu od 9. mjeseca 2024. Do zatvaranja mjeseca i tromjesečja ostao je još samo jedan dan i BTC-u prijeti treći uzastopni kvartalni pad, što nije viđeno od 2022. godine. Dakle, nije dobro. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin ulazi u jedno od najtežih razdoblja u posljednjih nekoliko godina. ETF investitori masovno u minusu. Brutalan uvod u BTC za mainstream. Strategy mijenja pravila igre. Na stolu rasprodaja 1,25 milijardi dolara vrijedan Bitcoin. Na regulatornom planu Europa zatvara vrata nelicenciranim burzama, dok je u SAD-u ključni zakon za budućnost kripta i dalje zaglavljen u limbu. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. I tako je sasvim izvjesno da je pred Bitcoinom još jedno crveno, mjesečno i kvartalno zatvaranje. S cijenom od cirka 59k u trenu snimanja ovog videa, BTC je u mjesečnom padu od 20%, što je najveći mjesečni minus od lipnja 2022. Definitivno nije sjajno i doista se nalazimo usred jednog od najtežih razdoblja za tržište digitalne imovine u posljednjih nekoliko godina. A moglo bi i puno gore, kao što ćete moći čuti u narednim minutama. No kripto i Bitcoin naravno nisu mrtvi, iako je posve jasno da nedostaje pozitivnih katalizatora, da povjerenje kopni, a kapital ubrzano napušta gotovo sve klase imovine i seli prema AI sektoru, što je vjerojatno najvidljivije na rezultatima američkih spot BTC ETF-ova. Oni su, zaključno sa 26.6., zabilježili drugi najveći tjedni odljev kapitala od svog lansiranja početkom 2024. godine. Investitori su u samo jednom tjednu povukli gotovo 1,8 milijardi dolara, dok je negativan niz dnevnih odljeva produžen na 7 uzastopnih trgovinskih dana. U kontekstu tih rezultata ETF-ova zanimljiv je podatak vezan uz onaj najveći, BlackRockov IBIT, a koji kaže da je prosječni IBIT investitor sada u gubitku 40%, što pokazuje koliko je ovogodišnja korekcija pogodila institucionalne i tradicionalne ulagače koji su tek kroz ETF-ove prvi puta ušli u Bitcoin. ETF analitičar Nate Geraci nazvao je gubitak brutalnim uvodom u BTC za mainstream investitore. Osim hajpa oko umjetne inteligencije, dobar dio trenutnog zazora prema kriptu dolazi i radi makrookruženja, pri čemu su dominantan faktor federalne rezerve. Naime, tržište sve više očekuje da će novi predsjednik Feda, Kevin Warsh, zadržati vrlo restriktivnu monetarnu politiku, a više kamatne stope povećavaju atraktivnost državnih obveznica, jačaju američki dolar i istodobno smanjuju interes za imovinu koja ne donosi prinos poput zlata ili Bitcoina. Upravo zato treba obratiti pozornost na 1.7. kada će Warsh održati govor na godišnjem simpoziju Europske središnje banke u Portugalu. Očekuje se da bi novi čelnik Feda mogao dati barem neke naznake monetarnih politika, prije svega oko kamatnih stopa. Što se projekcija tiče, Fed voćalac CME grupe sada pokazuje da 60% investitora očekuje da će Fed povećati stope već u 9. mjesecu, pri čemu 47% smatra da će ići gore za minimalnih 25 baznih bodova, a 13% da će skočiti 0,5%. A investitori su danas s nestrpljenjem čekali i objavu Strategy-a je li ili nije kupio novu količinu Bitcoina. Naime, posljednjih tjedana upravo je Strategy postao jedna od glavnih tema rasprava u kriptoindustriji. Dionica tvrtke pala je na najnižu razinu u više od godinu dana, a preferencijalne dionice STRC ili Stretch izgubile su četvrtinu svoje vrijednosti i trguju se oko $75, pri čemu su bile zaronile i na $71. Po prvi puta tržište cijeni cijelu tvrtku ispod vrijednosti Bitcoina koji posjeduje, čime je praktički zaustavljen model financiranja kojim je kompanija Michaela Saylora posljednjih godina kupovala nove količine BTC-a. I dok je Saylor u nedjelju svojom objavom na X-u sugerirao da je Strategy, unatoč svemu, ponovno odradio svoju uobičajenu tjednu akumulaciju, dogodilo se nešto sasvim suprotno.
kompanija je pauzirala kupnju i objavila svojevrsni plan oporavka i suočavanja s problemima s likvidnošću nazvan Digital Credit Capital Framework. No o tome više u nastavku nakon reklamnog segmenta. A sponsor današnjeg videa je OKX. Ako već trgujete kriptom, znate koliko je danas važno imati mjenjačnicu koja nije samo jednostavna za korištenje, nego i sigurna, regulirana te transparentna. OKX je jedna od najvećih svjetskih kriptoburzi, ali i jedna od malobrojnih koja je osigurala EU MiCA licencu, što znači više transparentnosti, viši standard sigurnosti i ozbiljniji pristup cijeloj industriji. I naravno, potpuno regulirano i legalno poslovanje na prostoru Europske unije. Jer od 1.7. nelicencirane burze u EU više neće moći trgovati. Stoga prebacite sredstva na OKX. Jedna od stvari koju treba naglasiti jest Proof of Reserve sustav. OKX naime redovito objavljuje dokaze o rezervama, što korisnicima omogućuje provjeru da burza zaista posjeduje sredstva koja tvrdi da drži. Što se samih mogućnosti tiče, OKX nudi praktički sve što kripto korisniku treba na jednom mjestu. Spot trading, futuresi, staking, copy trading, trading botovi, DEX pristup, launchpad projekti i hrpa naprednih alata za aktivne tradere, poput primjerice Perpsa, kriptoderivata reguliranih MiFID-om s polugom do 10x koji su dostupni maloprodajnim i institucionalnim trgovcima diljem europskog gospodarskog prostora. Ne treba zaboraviti ni OKX Wallet koji omogućuje jednostavan pristup DeFi svijetu, NFT-ovima i decentraliziranim aplikacijama bez potrebe za korištenjem više različitih voleta. U sve to, OKX ima i kriptokarticu s cashbackom, što znači da možete trošiti svoju kripto imovinu u svakodnevnom životu i pritom dobivati dio novca natrag. Vrijedi spomenuti i X-Drops Club. Naime, korisnici koji na OKX-u drže kriptovalute koje nisu stablecoini mogu se kvalificirati za razne airdropove i tako dobivati nove tokene praktički besplatno. Drugim riječima, korisnici na taj način ostvaruju svojevrsni dodatni yield samo pukim držanjem aseta na platformi. Ako tražite mjenjačnicu koja kombinira sigurnost, regulaciju, transparentnost i napredne mogućnosti trgovanja, onda je OKX trenutno jedna od najboljih opcija na tržištu. Pa stoga, zašto ne isprobati OKX, pogotovo s obzirom i na cijeli niz bonusa koje nude korisnicima. Samo u bonusima dobrodošlice možete dobiti i do 100 eura. A od četvrtka OKX je krenuo i s kampanjom kojom možete dobiti između 5 i 8% besplatnih sredstava na vaše nove depozite. Postotak varira ovisno o visini vaših depozita. Pa ako još uvijek nemate, skinite mobilnu aplikaciju i provjerite Deposit Match kampanju. Ako vam se sve ovo čini zanimljivim, link za registraciju nalazi se u opisu videa. Dakle, ukratko, Strategy je povećao svoju rezervu u američkim dolarima na 2,55 milijardi dolara, što predstavlja 17,4 mjeseca pokrića dividendi. Rezerva u američkim dolarima može se koristiti samo za dividende i troškove kamata, a održavat će se najmanje 12 mjeseci. Potom je dividenda za STRC ili T-Stretch povećana za 50 baznih bodova na 12% kako bi se taj instrument učinio atraktivnijim investitorima i vratio prema nominalnoj cijeni od $100. No, hoće li ovo povećanje od 0,5% biti dovoljno da se vrati povjerenje, vrlo je upitno. I ono što je najbitnije, Strategy je po prvi puta i formalno definirao opseg potencijalne prodaje dijela svojih Bitcoin rezervi kako bi financirao novčane rezerve i isplaćivao dividende na svoje proizvode poput STRC-a ili otkupljivao vlastite vrijednosne papire kada uprava procijeni da je to potrebno. Konkretno, gornji limit je 1,25 milijardi dolara. Prema čelnicima kompanije s rezervama od 2,55 milijardi dolara i kapacitetom monetizacije BTC-a od 1,25 milijardi dolara za izgradnju rezervi, Strategy ima potencijal rezervi od 3,8 milijardi dolara, što predstavlja pokriće dividendi za 25,9 mjeseci. Dakle, nešto više od 2 godine. Sad, kako će tržište kvantificirati ovaj plan Strategy-a, vidjet ćemo vrlo brzo. U najboljem slučaju, uz malo PR poliranja, ovo će biti predstavljeno kao odgovorno upravljanje trezorom kompanije koja je i dalje predana akumulaciji BTC-a.
U tom scenariju Strategy neće biti shvaćen kao mogući prisilni prodavatelj Bitcoina, već kompanija koja ima dovoljno novca za servisiranje svojih obveza još godinama. U onom najnegativnijem scenariju, financijski inženjering kroz razne proizvode kojima se prikupljao novac mogao bi se potpuno raspasti, a slučaj FTX tada bi, naspram sloma Saylorove kompanije, izgledao kao dječja igra. I doista, Saylor ovih dana trpi snažne kritike. Ne samo od svojeg najboljeg neprijatelja, Petera Schiffa, već su sada kontra šefu Strategy-a krenuli i industrijski lideri poput čelnika Ripplea, Breda Garlinghausa, a viđeni analitičari iz Grayscale-a i CryptoQuanta pozivaju na stopiranje kupnji pa i na rasprodaju dijela BTC zaliha. Sve u svemu, s obzirom na veličinu i značaj kompanije koja drži više od 847.000 bitcoina, Strategy, ovakav kakav jest, i pogotovo s obzirom na tržište kako je danas, predstavlja ozbiljnu prijetnju za cijeli sektor. Već sam prestanak tjednih kupnji bitcoina bit će snažan psihološki udarac, a o eventualnim prodajama da ne govorimo. A na regulatornom planu približava se i jedna od najvećih promjena za europsko kripto tržište. 1.7. završava prijelazno razdoblje MiCA regulative, što znači da nelicencirane burze više neće moći pružati usluge korisnicima u Europskoj uniji. Najveći gubitnik mogao bi biti Binance, koji nije uspio na vrijeme osigurati MiCA licencu, te već obavijestio korisnike u nekoliko velikih europskih država da će dio usluga biti obustavljen dok ne dobije regulatorno odobrenje. Dakle, iz Binance tvrde da nisu odustali od licenciranja, ali ništa više od toga nije poznato. Istovremeno, konkurenti poput OKX-a, Coinbase-a, Krakena ili Crypto.com-a već su osigurali svoje licence i spremno dočekuju novu regulatornu eru na starom kontinentu. A preko bare, Clarity je i dalje u zastoju. Dapače, šanse da će taj krovni kripto zakon SAD-a biti usvojen do kraja godine padaju iz dana u dan. Galaxy Digital sada procjenjuje da su izgledi za usvajanje zakona pali na svega 50%, ponajviše zbog sve kraćeg zakonodavnog kalendara i brojnih političkih tema koje ipak imaju prioritet. Iako pregovori i dalje traju, tržište će morati pričekati barem drugu polovicu 7. mjeseca kako bi dobilo jasniju sliku o budućnosti američke regulative digitalne imovine. Sve u svemu, srpanj bi mogao biti mjesec u kojem će tržište konačno dobiti odgovore na nekoliko ključnih pitanja. Hoće li Bitcoin uspjeti zadržati razinu od $60.000? Hoće li Fed ostati ili postati restriktivniji? Može li Strategy ponovno vratiti povjerenje investitora? Što će biti s Clarityjem i hoće li novi regulatorni okvir u Europi označiti početak jednog potpuno novog poglavlja za kriptoindustriju, barem na starom kontinentu? Upravo odgovori na ta pitanja mogli bi odrediti smjer tržišta tijekom ostatka ljeta. I bilo bi to sve za danas. S ovim smo brojnim pitanjima stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!